Raj na zemlji, mir i tišina. Jednostavno mjesto u kojem se osjećate svoji i smireni. A u sve to pasjeća je mjesto koje vas zove da se opet vratite i uživate u morskim radostima. I dok je ova uvala oduvijek postojala, plaža o svom nastanku ima zanimljivu priču. Ali plaža sve do Drugog svjetskog rata, točno do 1940. uopće nije postojala, ali se onda zbog plavljenja Konavolskog polja došlo se na ideju da se treba prokopati 2 km tunela između Konavolskog polja i ove ovdje destinacije koja je bila normalno najbliža Konavolskom polju, i 1940. se krenulo u taj projekt i iskopalo se prvih 50 metara. Nažalost, ističe Klajić, došao je Drugi svjetski rat. Radovi su morali biti zaustavljeni sve do 1946. kada se prokopalo daljnjih 250 metara. Nažalost, ponovno se onda 47. moralo prekinuti to i čekalo se duži dio vremena. Tada se 1954. godine po projektu gospodina Đurovića, koji je bio inženjer tada u Zagrebu, došao na ideju i iskopao se cjelokupni tunel koji je 58. probiven, 59. godine završen, znači kada su izneseni svi iznutra i ovi vangocini i svi ostali dijelovi što su trebali. Od 59. tada je bila najljepša plaža, najduža, najviša, i od tad, znači, definitivno postoji plaža Pasjeća. Njezinom ljepotom očarani su turisti, ali i predstavnici specijaliziranog internetskog portala European Best Destination, koji su je proglasili najboljom europskom plažom ove godine. Jako nam je dobro. Uživamo u ovoj prelijepoj plaži. Ipak smo sada na odmoru. Nismo znali da je proglašena najboljom plažom, ali zaista prekrasna je i prirodna. Pasjeća je jako važna Konavljanima, pa se tamo nerijetko i prespava. Imamo dolje našu pećinu u kojom spavamo. Sad sve, uvijek to budu generacije sa 20-30 godina. To je neki džir koji se mora poštovati, svakoga ljeta ostane se par dana. Mi smo prije, nažalost, više ostajali po 7-10 dana. Sad svi ljudi rade, sad se teško uhvati 2 dana iza reda da može biti bez posla, i onda se tu normalno spava. Pojede se malo ribe, popije malo vina i to je to. Prirodne ljepote i posebnost ove plaže, koja je još davnih dana pronašla svoje mjesto u Konavlima, zasigurno će još puno puta krasiti naslovnice portala i biti jedan od prozora u svijet.